na sve aktivnosti u proteklih 5 dana, od protekle sjednice vlade, snažnog političkog pozicioniranja Hrvatske u jasnoj i oštroj osudi te agresije, pozivu da se sa njom stane, potpori paketima, sada već sankcija prema Rusiji, pomoći Ukrajini i naporima za nastojanje da se pronađe mirno rješenje. U međuvremenu, kao što ste vidjeli, održan je niz sastanaka, što na nacionalnoj razini, što na međunarodnoj, od Europskog vijeća, pa do sastanaka više ministarskih formacija. Dakle, do sada su se na ovu temu sastali ministri vanjskih poslova, ministri unutarnjih poslova, ministri energetike, ministri obrane, cijela vlada je, naravno i predstavnici, stručnjaci ministara prometa, stalni predstavnici, dakle jedna intenzivna komunikacija što na razini Europske unije, što na razini NATO, Ujedinjenih naroda i naravno ovdje u Hrvatskoj. Mi smo i nakon ovoga vikenda koji je bio radan i intenzivan, danas održali nekoliko sastanaka, sastanak s parlamentarnom većinom, sastanak sa parlamentarnom oporbom, predstavili smo svima njima prije sjednice vlade cijeli ovaj paket odluka kojeg smo danas donijeli, dobili snažnu potporu i parlamentarne većine i vrlo jasnu i čvrstu potporu i oporbe za sve ono što smo do sada poduzeli i poduzimamo, od prihvata izbjeglice, zabrane letova ruskim kompanijama, pa do stožera za pitanja potpore u kontekstu zdravstva, posebnih odbora za praćenje sankcija, kriznih tijela za praćenje opskrbe plinom, opskrbe naftom, robnih zaliha, sagledavanje općih ekonomskih i financijskih posljedica ove situacije sa 3 naglaska, dakle sustav globalnih plaćanja SWIFT, položaj Forte Nove i pitanje Sberbanke i u konačnici pitanje vojne potpore Ukrajini na njen zahtjev, bilo u zaštitnoj opremi, bilo u pješačkom naoružanju, odluku koju smo donijeli danas u vrijednosti 124 milijuna kuna.